Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Vrijeme je za još jedan dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama i danas donosimo najvažnije vijesti s vašeg područja. Završena akcija prikupljanja dijelova zrakoplova u Voćinu. Prevezeni su u Zagreb gdje se nastavlja istraga o razlozima pada. Sve manje svinjokolja u slavonskim selima. Ima ipak još i onih koji ne odustaju od tradicije. Biće kobasica, kulena, čvaraka. Veterinari upozoravaju da je iz godine u godinu sve manje onih koji meso testiraju na trihinelu. Manje oružja, manje tragedija. Policija i branitelji i dalje provode akciju povrata nelegalnog oružja zaostalog iz Domovinskog rata. Pozivaju sve koji oružje još uvijek čuvaju da ga anonimno vrate bez sankcija. Završena je akcija prikupljanja dijelova vojnog zrakoplova koji je prije dva dana pao u nenaseljenom šumovitom području nedaleko Voćina. Dijelovi su tijekom dana prevezeni u Zagreb gdje će se nastaviti istraga o uzrocima pada. Podsjetimo, MiG-21 pao je utorak oko 14 sati na udaljenosti od tek 2 km od prvih kuća u Voćinu, a obojica pilota koji su se uspješno katapultirali pronađeni su živi istog popodneva. Njihovo zdravstveno stanje je stabilno, jedan je drugo jutro pušten iz bolnice, a drugi uspješno operiran. U akciji traganja, spašavanja i prikupljanja dijelova zrakoplova sudjelovalo je 200-tinjak ljudi, od pripadnika HGSS-a, vatrogasaca, policije, civilne zaštite do vojske. Tijekom prošla dva dana pronašli smo sve dijelove zrakoplova. Oni su danas prikupljeni. Evo, i pri kraju smo utovara. Ostalo je nešto sitnih dijelova koje ćemo tijekom dana potovariti ovaj kamion što vidite ovdje ispred nas i krenuti na mjesto smještaja tih dijelova u Zagreb. Ukupno sa svim ovim sastavnicama domovinske sigurnosti, stvarno koji su odlično uradili svoj posao, jednom putem se zahvaljujem, bilo je negdje 197 ljudi cirka tu negdje. Znači od 190 do 200 sigurno. Sa vojnicima. Sa hrvatskom vojskom. Za traganje, spašavanje, znači i pilota i daljnim radnjama oko prikupljanja dijelova aviona. A samo traganje i spašavanje, znači to je služba koju mi imamo u stalnoj pripravnosti, oni su bili u 15 minuta spremni i poletili su na ovo područje, locirali drugog pilota i medicinski ga zbrinuli. Vrijeme je svinjokolje u slavonskim selima. Tradicija je to duga desetljećima, iako je u posljednje vrijeme sve manje tih prizora u seoskim dvorištima. Meso se sve više kupuje u trgovačkim lancima, no ipak još uvijek ima onih koji i dalje njeguju taj običaj na svojem domaćinstvu. Među njima je i obitelj Gregurić iz Suhopolja, koja već 30 godina drži do tradicije, a radit će to, kažu, dok god je i zdravlje. Isplati li se danas hraniti svinje i proizvesti suhomesnate proizvode i svježe meso iz vlastitog uzgoja? Ako to pitate obitelji Gregurić i Fijala, odgovor je potvrdan. Pa su tako i ove godine, kao i posljednjih 30, imali tradicionalno slavonsko kolinje. Ne mislimo uopće prestati, jedino ono, samo daj Bože zdravlja, a sad je slučajno da neko zabrani, da ne smijemo, ali ja mislim da ćemo na tavanu ili u podrumu, nebitno gdje, ali klaćemo. Na mlade treba to prenesti, koliko će to izdržati, nemam pojma. Mislim da to sve slabije ide, ljudi sve slabije i slabije to i drže i svinje i tove, okreću se ovim tržnim lancima, koje to meso ne može biti za ovakve stvari. Kolinje kod obitelji Gregurić odvija se u dva dana. Drugi dan se obrađuje meso i prave se suhomesnati proizvodi. Događaj je to kojem prisustvuje cijela obitelj, a običaj se prenosi na mlađe naraštaje. Ovo je za mene jedan od boljih dana u godini. Bude druženje, obitelj je tu, najuži krug obitelji. Uvijek bude nekakve šale, pošalice, druženje i... Da, što je najbitnije, bude degustacija kasnije. Rezultat kolinja bit će mnoštvo domaćih suhomesnatih specijaliteta i svježe meso kojem se zna porijeklo. Prave se kobasice, slanina, kulenova seka, čvarci, ali i krvavice. Slanina i seka, to je najbolje. A kulen
Dobar je kugan, ali moramo ga čekati. Veći ga ima. Ovo je, da. Ali slanina i seka je meni najbolje. Mi smo tako navikli, jer kupiti meso u trgovini, to je za nas ono strašno, prestrašno. To je ono samo baš u nekoj jako velikoj nuždi, kad moraš, nemaš, ali nama se ne može dogoditi da nestane mesa. Znači, to mora biti uvijek, pogotovo svinjetine. Poseban specijalitet obitelji Gregurić je kulen. Uz domaću barensku papriku već dugi niz godina drže se tradicionalne i uspješne recepture. Da bi imali taj dobar kulen, normalna stvar, moramo imati i dobre svinje, dobro se uhraniti. Moraju biti 200 kilograma, godinu dana minimalno stari. I onda imamo i to kulenje koje je jedna velika tradicija kod nas. Mjerimo meso i onda normalno radimo dalje, dodajemo papriku, sol. U kulen normalno ide paprika i sol i šećer radi fermentacije, a ove kobasice tu ide i bijeli luk i ostale stvari kao biber, i to, što ne ide u kulen. Dok će svi nestrpljivo čekati od nekoliko tjedana do nekoliko mjeseci kako bi kušali domaće delicije, jedan dio sprema se taj dan. Za doručak, ručak, a ukoliko je potrebno, i za večeru. Ovo je inače sad što pečemo, ovo je pohani mozak, to je inače delicija mog oca. Tako da eto, to je u biti to, kasnije se kuha kisela čorba, ide pečeno meso i sama delicija kao što su kobasice i ostale kulenovi i tako. Evo, sve ovo zapravo vezano za slansko kolinje, to je nekakva tradicija, pretpostavljam, u vašoj. Tako je, da, tradicija, svake godine je isto. I to ako pitate ove dvije obitelji. No ako pitate veterinare, svinjokolje je sve manje i to za 10% godišnje. Upravo veterinarske stanice su jedna od bitnih postaja za vrijeme svinjokolje, jer oni su ti koji kontroliraju uzorke na trihinelu. Skupimo određeni broj uzoraka, metnemo ga u laboratoriji na obradu, to je takozvana umjetna probava, nakon toga sedimentacija, a traje oko 2 sata da bi čovjeku javili, 2,5, da bi čovjeku javili rezultat. Uvijek ima pozitivnih uzoraka. Znači uvijek se nađe zaražena životinja. U kojem postotku je to možno? Pa to je mali postotak, ali je dovoljan da se zarazi puno konzumenata te hrane. Stoga se savjetuje svima da svoje uzorke odnesu na pregled u najbližu veterinarsku stanicu. I sve to kako bi sa sigurnošću mogli uživati u domaćim delicijama, koje su tradicija ovog slavonskog kraja. Od početka jeseni 2007. do kraja 2020. godine u Hrvatskoj je dragovoljno predano 345.000 komada zabranjenog oružja i više od 5,5 milijuna komada raznog streljiva. Pomogla je u tome i akcija policije, hrvatskih dragovoljaca i članova HVIDRA Manje oružja, manje tragedija, kojom nastoje privući sve hrvatske branitelje i civile da anonimno predaju oružje koje još uvijek imaju u svome vlasništvu i to bez ikakvih sankcija. Akcija je ponovno predstavljena na konferenciji za medije u Virovitici s naglaskom da se pretpostavlja da je diljem Hrvatske još uvijek oko 400.000 komada nelegalnog oružja i streljiva. Manje oružja, manje tragedija. Preventivna je kampanja u svrhu sprječavanja zlouporabe oružja, eksplozivnih tvari i drugih ubojitih sredstava, te senzibiliziranja javnosti i poticanja građana na dragovoljnu predaju ilegalnog oružja. I ono što je najvažnije, bez sankcija. Glavna je to poruka s današnje konferencije za novinare i početka akcije u Virovitičko-podravskoj županiji. S današnjim danom počeli smo i već mogu evo se pohvaliti da smo od građana dobili već 10 bombi, dakle koje su kod naših policijskih službenika sklonjene i koje su na sigurnom. I evo, čovjek koji je predao ta eksplozivna sredstva, nikakva sankcija ga neće ići od naše strane. Akcija traje zbogom oružje cijelu godinu i ljudi mogu predati uvijek. Prošle godine rezultat te akcije je bio jako dobar. Građani su predali jako puno oružja, minsko eksplozivnih sredstava. Nadamo da će ove godine biti isto kao i prošle, ako ne i bolje. Ja bih zamolio hrvatske branitelje
da predaju oružje i ja znam da je njima to suvenir, da im je to oružje drago, da je to uspomena iz Domovinskog rata. To oružje je već sad toliko staro da je opasnije za onoga ko rukuje s njim nego prema kom se rukuje. Od 1. rujna 2007. do kraja 2020. u Hrvatskoj su građani dragovoljno predali 345.000 komada zabranjenog oružja i preko 5,5 milijuna komada raznog streljiva. Takvo oružje policiji se može predati bilo kada i to na način da ih se pozove da dođu po njega. Dodatne informacije građani mogu pronaći na štandovima u Virovitici, Pitomači, Slatini i Orahovici od danas do subote od 10 do 12 sati. Ako neko želi tu uspomenu zadržati, znači postoji način da se oružje onesposobi, izvadi se udarna igla, zalije se cijev, probuši se cijev, znači niz mogućnosti da bi branitelj zadržao oružje, postoji mogućnost, ali na način kako će to savjetovati policijska uprava. I prazna puška puca. Svako oružje koje se sada nalazi u kući, koje neko misli da ga je dobro sakrio, sutra može biti otkriveno i često puta ovim dosadašnjim, ja bih rekao, saznanjima, odnosno i djelima koje su se desilo, često puta je bilo nesreća upravo s te razine što su ljudi neodgovorno baratali sa svojim nelegalnim oružjem. S druge strane, sada svi koji imaju višak oružja mogu ga legalno vratiti bez ikakvih sankcija. Ako ga policija nađe u nekakvom pretresu ili napravi nekako kazneno djelo ili prekršajno, često puta to završava sa velikim sankcijama. Podržavaju akciju i dragovoljci Domovinskog rata koji su 20 godina radili u sklopu projekta Oprez oružje i mine, educirajući osnovnoškolce o izgledu i načinu djelovanja vatrenog oružja i eksplozivnih naprava. Ilegalno oružje može se predati i hrvatskim braniteljima. Isto smo ciljali na taj način da možda ljudi imaju neki strah pozvati policijske službenike, pa bi im možda bilo lakše minsko-eksplozivna sredstva, oružje i razno razna sredstva predati nama kao pojedincima jer nas poznaju. Tako da mi ćemo, ako se pozivam sve isto da to naprave, da to vrate, a mi ćemo u suradnji sa policijom i pirotehničarima ćemo to adekvatno zbrinuti. Ja bih iskoristio priliku i pozvao sve građane koji imaju nelegalno oružje da se slobodno obrate policijskoj upravi, da se obrate tu dečkima koji su s njima bili zajedno u ratu svim braniteljskim udrugama, da se to oružje preda bez ikakvih sankcija, jer da imamo sigurnost i nas samih građana, a i naše djece na prostoru i grada Virovitica i cijele Virovitičko-podravske županije. Jer ilegalnog oružja koje se još uvijek nalazi po tavanima, u podrumima ili je neodgovorno odbačeno u prirodu, ima još puno. Na području Republike Hrvatske mislim da se radi o cifri nekoj oko 400.000 nelegalnog oružja. Znači oružja koje je zapljeno bivše, ljudi koji su sami kupili, znači oko te brojke se trenutno barata. Oko 400.000 komada nelegalnog procjena je oružja. Protiv građana koji takvo oružje, streljivo ili druga ubojita sredstva predaju policiji, neće se pokretati prekršajni niti kazneni postupak. Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. Sutra će, kažu meteorolozi, većinom biti oblačno, mjestimice s kišom, na Jadranu i pljuskovima s grmljavinom, koji će mjestimice biti praćeni obilnom oborinom, osobito na sjevernom Jadranu i u Gorskom kotaru. Najmanje kiše očekuje se u Slavoniji. Vjetar slab i umjeren, jugoistočni i jugozapadni. Duž obale će puhati jako i olujno jugo i južni vjetar. Krajem dana na sjevernom dijelu u slabljenju. Jutarnja temperatura zraka bit će od 2 do 6, na Jadranu između 9 i 14, a najviša dnevna od 8 do 13, na Jadranu između 14 i 18 Celzijevih stupnjeva. Približavanje ciklone sa zapada pridonijeće jačanju nepovoljnih biometeoroloških prilika. To će se najprije osjetiti u najzapadnijim dijelovima zemlje gdje meteoropati mogu osjećati glavobolju, biti razdražljivi i slabijeg raspoloženja. Pojačane tegobe osjećat će i kronični bolesnici. U noći s petka na subotu moguće su poteškoće sa snom. Na krajnjem istoku zemlje tegobe će biti nešto slabije izražene. Za vikend će na kopnu biti oblačno, u subotu s kišom, a krajem dana uz zahladnjenje kiša će najprije u gorju prijeći u susnježicu i snijeg.
U nedjelju uz kišu snijeg se očekuje i u nizinama, a već u ponedjeljak izgledno je razvedravanje. Na Jadranu će biti promjenjivo, za vikend i pretežno oblačno s kišom i pljuskovima koji će u subotu mjestimice biti jače izraženi. U subotu će puhati jako i olujno jugo, u nedjelju bura koja će u ponedjeljak oslabjeti i okrenuti na sjeverozapadnjak. Od ponedjeljka će biti osjetno hladnije. Prognozom i danas završavamo dnevnik. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Budite s nama ponovno i sutra u 19 sati. Do tada lijep pozdrav!